Poštovani prijatelji Božje riječi, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam obilje Božjih blagoslova. Evo, nakon više tjedana ponovo smo zajedno i ponovo ćemo se družiti uz Božju riječ, ovoga puta uz jednu temu koja, nažalost, neće dobro sjesti nekima od vas. Zašto je to tako? To ćemo brzo i vidjeti, jer se radi o temi, o nečemu što je Biblija prorekla da će se dogoditi stoljećima prije nego će se to doista i dogoditi. A radi se o jednoj promjeni dana odmora. Dana odmora kako ga je Biblija, kako ga je Bog zamislio u svojoj riječi i koja će se kasnije i dogoditi. No da bismo ovu temu doista mogli razumjeti na ispravan način, a radi se o jednoj doista sudbonosnoj temi, radi se o temi o kojoj naš život, naša vječna sudbina ovisi, jer se radi o jednoj od Božjih zapovjedi. Ja bih vas pozvao da, kao što je to naš običaj, i ovo naše proučavanje započnemo sa jednom kratkom molitvom Bogu. Dragi naš Oče i Bože, iz sveg ti srca hvala na milosti, ljubavi i zaštiti i na ovoj prednosti koju si nam dao da možemo riječ Tvoju proučavati. Pomozi nam sada kada budemo otvorili Tvoju riječ, svetu riječ Bibliju, da možemo ispravno razumjeti i ove divne istine primijeniti u našem svakodnevnom životu. Na uslišenju molitve mi ti sveg srca zahvaljujemo u ime Kristovo. Amen. Kao što sam rekao na početku, naša današnja tema govori o najnevjerojatnijoj promjeni. Govori o promjeni koju je Biblija prorekla. Točnije, prorok Danijel u 7. poglavlju. Bog mu je dao takvo viđenje. Radi se o nečemu, o temi, znači, rekao sam na početku, o danu odmora, biblijskom danu odmora. O nečemu što ogromna većina kršćana drži i svetkuje na način na koji Biblija ne govori. Dok jedna manjina to radi ili pokušava raditi kako treba, odnosno kako piše u Bibliji. Nikada, kad god sam propovijedao, nikada mi nije namjera bila nekoga uvrijediti. Ukoliko nekoga uvrijedim i ukoliko se netko nađe uvrijeđenim, to može biti jedino zato što ga Biblija, Božja riječ, Sveti Duh ukorava. Znači, moj cilj nije ikoga povrijediti. Međutim, moj cilj je, kao onoga koji iskreno i istinski vjeruje u Božju volju, u Božju svetu i nepromjenjivu riječ, da doista sa vama i sa svima podijelim ono što Biblija uistinu govori. Jer ovo je jako bitno. Što znači Biblija govori o danu odmora? Jer moramo, prije nego dođemo do same promjene, moramo vidjeti što Biblija govori. Koji je to dan odmora? 10 zapovjedi su, što se toga tiče, vrlo jasne. Knjiga Izlaska, 20. poglavlje, 4. zapovjed od 8. do 11. stiha. Sjeti se da svetkuješ dan subotni. 6 dana radi i obavljaj sav svoj posao. A 7. je dana subota počinak posvećen Jahvi, Bogu tvojemu. Tada nikakva posla nemoj raditi. Ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živina tvoja, niti došljak koji se nađe unutar tvojih vrata. Taj Jahve 6 dana stvarao nebo, zemlju, more i sve što je u njima, a 7. je dana počinuo. Stoga Jahve blagoslovio i posvetio dan subotni. Ja znam da neki koji će ovo slušati sada prilično nonšalantno će vjerojatno odgovoriti: pa to je Stari zavjet. To je stara stvar. Svi mi znamo da se u Novom zavjetu sve promijenilo. Svi mi znamo da mi više ne živimo po tijelu, nego živimo po duhu.
točno. Međutim, Bog ovdje govori o nečemu što mnogi kršćani zanemaruju. Mnogi kršćani, kada gledaju subotu, 4. zapovjed, vide nešto što je praktički rezervirano samo za Židove. Međutim, Bog ovdje, u 10 zapovjedi, kada govori o suboti, o danu kojeg treba svetkovati, kada govori o danu kojeg je on blagoslovio i posvetio, on donosi razlog zašto ga se treba svetkovati. Taj Jahve, 11. redak, je 6 dana stvarao nebo, zemlju i more i sve što je u njima, a 7. je dana počinuo. Stoga je Jahve blagoslovio i posvetio dan subotni. Dragi moji, kao što vidite, razlog koji Bog daje ovdje u vezi svetkovanja subote, a radi se o 10 zapovjedi, radi se o jedinoj stvari koju je Bog napisao svojim prstom. Sve druge stvari, sve ono drugo što nalazimo zapisano u Bibliji, Bog je govorio u vizijama, Bog je nadahnjivao sve proroke koji su onda svojim riječima objašnjavali, govorili što je Božja volja. Zbog toga i vidimo različite stilove u Bibliji, čak kad je u pitanju isti jezik. Grčki u Novome zavjetu ili hebrejski i dio aramejski u Starome zavjetu. Vidimo različite stilove. Međutim, kada je u pitanju 10 zapovjedi, Bog ih je zapisao sam, svojim prstom. I prvu zapovjed, nemoj imati drugih bogova osim mene. Treću zapovjed koja govori, drugu zapovjed primjerice koja govori, ne klanjaj se nikakvom liku, ne gradi nikakvog lika, slike, bilo čega što je gore na nebu ili dolje na zemlji ili u vodama pod zemljom. Ne klanjaj im se niti im služi, jer ja sam Jahve, Bog tvoj ljubomoran. O tome smo prije u jednoj od prijašnjih propovjedi govorili. Ne ubi, ne učini preljuba, ne ukradi. Sve to je Bog svojim prstom napisao. I ovu zapovjed je Bog svojim prstom napisao. I ova zapovjed je dio Božje volje, božanske, vječne volje za cjelokupno čovječanstvo. I ovdje nema ništa židovsko. Ukoliko je 4. zapovjed za Židove, onda je i ne ubi samo za Židove. Onda i ne ukradi također samo za Židove. Jer morat ćemo se vratiti na sam početak. Znači, ovo je zapovjed, jedina od svih 10 zapovjedi koja govori, spominje Boga kao stvoritelja. Ni prva, ni druga, ni treća, ni 5., ni 6., ni 7., ni 8., ni 9., ni 10. zapovjed. Niti jedna zapovjed ne spominje Boga kao stvoritelja. Jedina zapovjed koja to čini jest 4. zapovjed. Razlog zbog kojeg svi trebaju držati 4. zapovjed jest stvaranje. Bog je 6 dana stvarao, u 7. je dan počinuo i onda je Bog taj dan blagoslovio i posvetio. Budući da je Bog to napravio tijekom stvaranja, vi trebate taj dan držati svetim i posebnim. Drugim riječima, kada čitamo Bibliju, Biblija govori da postoji sveto vrijeme. A to sveto vrijeme je posebnih 24 sata. To sveto vrijeme je biblijski šabat. Šabat, što dolazi odakle ide u našem jeziku subota, sabato u talijansko znači šabat, je riječ koja označava na hebrejskom jeziku prestanak sa radom. Znači, prestanak sa radom, to je šabat. Drugim riječima, kada je Bog počinuo u 7. dan, on je šabatovao.
je prestao raditi. On se odmarao. Nije da je on bio umoran. Ne možemo zamisliti Boga da je 6 dana stvarao i onda na kraju 6. dana, otprilike kao ja danas na kraju ovoga tjedna u petak, pred zalazak sunca, na izmaku snaga i kaže, kako je ovo bilo teško. Zamislite Boga koji kaže, ne mogu više. To je smiješno. Naravno, sama ilustracija, sama ideja da možemo zamisliti Boga kao takvoga je smiješna i nezamisliva. Znači, stvaranje, znači subota je od stvaranja. I moramo se opet vratiti na stvaranje. U prvoj knjizi u Bibliji, knjiga Postanka, prvo poglavlje, govori o 6 dana stvaranja. U početku stvori Bog nebo i zemlju, zemlja bijaše pusta i prazna, tama se prostirala nad bezdanom i duh Božji lebdio je nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost i bi svjetlost. I onda ide dan za danom, Biblija vrlo jasno govori što je Bog stvarao svakog sljedećeg dana. I onda drugo poglavlje, što zapravo nastavak prvog poglavlja, jer pripada istoj cijelini. Drugo poglavlje čitam od 1. do 4. stiha. Tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svojom vojskom. I 7. dana Bog dovrši svoje djelo koje učini. I počinu u 7. dan od svega djela koje učini. I blagoslovi Bog 7. dan i posveti, jer u taj dan počinu od svega djela svoga koje učini. To je postanak neba i zemlje, tako su stvarani. Na kraju 6. dana i tijekom 6. dana, a vidimo to također u više pojedinosti u drugom poglavlju također, mi vidimo kako Bog stvara čovjeka, muškarca i ženu, Adama i Evu. Prva institucija koja je stvorena u raju je brak. 6. dan. Nitko neće reći da je brak samo za Židove. Međutim, zanimljivo je odakle ideja da je subota samo za Židove. Jer druga institucija koja se spominje, koja se uspostavlja još tijekom stvaranja, je subota. 6. dana brak, 7. dana subota. Znači, tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svojom vojskom. I 7. dana Bog dovrši svoje djelo koje učini. I počinu 7. dan od svega djela koje učini. Ako čitamo ovaj biblijski tekst, ako čitamo primjerice varaždinski prijevod Biblije, koji je najnoviji hrvatski prijevod, mi ćemo vidjeti praktički isto, da je Bog u 7. dan dovršio stvaranje. New American Standard Bible, jedan od najkvalitetnijih engleskih prijevoda, najsuvremenijih engleskih prijevoda, kaže by the 7th day, znači do 7. dana Bog je završio sve. A 7. dan je znači blagoslovio, počinu, posvetio i slično. Međutim, jedan drugi, također suvremeni, vrlo kvalitetan engleski prijevod, English Standard Version, ESV, govori da je Bog u 7. dan stvorio, završio sve, znači završio stvaranje. Pitanje koje se ovdje postavlja, da li to znači da je Bog kršio subotu ukoliko je 7. dana završavao sve? Odgovor je ne. Vrlo jednostavno. Naime, kada čitamo hebrejski prijevod, kada čitamo sve druge prijevode kako oni, taj hebrejski prijevod i tekst koji se može shvatiti na jedan i na drugi način, čitamo, mi vidimo da za Boga
stvaranje nije potpuno bez subote. Subota kao odmor čini taj tjedan potpunim. Potpunim. Stvaranje je kompletno, kompletirano, završeno, gotovo je. Ništa se više ne treba napraviti. Zemlja je stvorena, svjetlo je tu, more je tu, životinje su tu, prvi ljudi su tu, Adam i Eva koji su po nacionalnosti vjerojatno bili Hrvati, ako pitamo moje Hrvate, ili Srbi ako ćemo pitati braću sa istoka. Ovdje samo malo govorimo o određene ovako na jedan sarkastičan način, zato što će Amerikanci također svojatati na određeni način neke stvari, znači Bog i Amerika, pa Bože spasi, sačuvaj kraljicu i tako dalje. Ispada Bog je samo Bog ili praktički je Bog tog dotičnog naroda. To nije tako. Bog je Bog svih. Adam i Eva nisu bili Židovi, nisu bili Hrvati, nisu bili Srbi, nisu bili Amerikanci, nisu bili Njemci, nisu bili nitko. Nije bilo nacionalnosti. Oni su bili prvi ljudi. Oni su imali brak. Prvi brak postoji od raja. Brak je za sve ljude. Subota postoji od raja. Subota je za sve ljude. Da je to itekako jasno, mi vidimo također i u knjizi proroka Izaije, u 56. poglavlju, u 6. i 7. stihu. Možemo zapravo čitati od 1. stiha, jer je tekst vrlo zanimljiv. Znači, knjiga proroka Izaije, 56. poglavlje, od 1 do 7. Dobro slušajte ove riječi. Ovako govori Jahve. Držite se prava i činite pravdu, jer će uskoro doći moj spas i objaviti se moja pravednost. Blago čovjeku koji čini tako i sinu čovječjem što se toga pridržava, koji poštuje subotu, da je ne oskvrni i koji ruke svoje čuva od svakoga zla djela. Neka sin tuđinčev koji je prionuo uz Jahvu ne govori jamačno će me Jahve odvojiti od svojega naroda. Neka uškopljenik ne govori ja sam evo tek suho drvo. Jer ovako govori Jahve. S uškopljenicima koji obdržavaju subotu, koji zabiru što je meni drago i ostanu postojani u savezu mome, podići ću u kući svoj i među svojim zidovima spomenik i ime bolje nego sinovima i kćerima, dat ću im vječno ime koje neće biti iskorijenjeno. Ovo su bili znači stihove 1 do 5, a sada idu i 6 i 7. A sinove tuđinske, koji pristadoše uz Jahvu da mu služe i da ljube ime Jahvinu i da mu budu službenici koji poštuju subotu i ne oskvrnjuju je i postojani su u savezu mome, njih ću dovesti na svoju svetu goru i razveseliti u svojemu domu molitve. Njihove žrtve, paljenice i klanice bit će ugodne na mojem žrtveniku, jer će se dom moj zvati dom molitve za sve narode. Mi znači vidimo još u Starome zavjetu da je Božja volja bila da sve zapovjedi, svih 10 zapovjedi, svi ljudi trebaju držati. A jedna od tih zapovjedi je i subota. Vrlo posebna, vrlo bitna. Kao što sam rekao, jedina zapovjed koja spominje Boga kao stvoritelja. Uklonite tu zapovjed, Bog više nije stvoritelj. Odjedanput se mi možemo klanjati stvorenom. Možemo imati idole, idolizirati. Što se vrlo često i radi. On je moj idol. Ona je moj idol. Ljudi prave kipove, rade slike, stvaraju se koje kakve crkve. Godinama prije, unazad 20 godina, sjećam se kada sam čitao da je u Americi osnovana bila jedna presliterijanska crkva. Ne prezbiterijanska, nije greška u govoru. Presliterijanska crkva. Njihov svetac zaštitnik je znači bio nitko drugi nego kralj rock'n'rolla Elvis Presley. Kako je to moguće? Pa vrlo jednostavno.
maknimo iz jednadžbe Boga kao stvoritelja, odjedanput je sve moguće. Samo nebo je limit za stvari, za idolopoklonstvo koje možemo učiniti kada uklonimo Boga kao stvoritelja, znači iz te jednadžbe. Puno je još tekstova u Starome zavjetu koji tome govore. Međutim, što je sa Novim zavjetom? Jer brojni kršćani, golema većina kršćana, kao što sam rekao na početku, ne drže subotu, drže nedjelju. Logika je, Krist je ustao u nedjelju. Nedjelje prvi dan tjedna. Točno je da je Krist ustao u nedjelju. Međutim, Krist nigdje nije rekao da prvi dan tjedna treba biti dan koji će se držati. Dapače, bez obzira što su Krista njegovi suvremenici, židovski poglavari, doživljavali kao ekstremnog ljevičara. Ti si tu koji si došao kršiti zakon, naše predaje, otačke predaje i tradicije. Taj Krist, Isus Krist, Bog i Spasitelj, utjelovljeni Bog, Isus Krist je vrlo jasno rekao u Evanđelju po Mateju, 5. poglavlju, 17. i 18. redku. Znači, na samom početku svoje javne službe, u jednoj od svojih najnevjerojatnijih, najljepših propovjedi na gori blaženstava, on kaže, znači netko ko je doživljavan kao ekstremni ljevičar, potpuni liberal. Nemojte misliti da sam došao ukinuti zakon i proroke, kaže Isus Krist. Nisam došao da ih ukinem, nego da ih ispunim. I onda kaže, 18. redak, lakše će nebo i zemlja proći nego i jedna kovrčica iz zakona. Slične riječi također postoje u 16. poglavlju Lukinog evanđelja. Prije će nebo i zemlja proći nego i jedna jota, najmanja točkica iz Božjeg zakona da se promijeni. Nebo i zemlja i dalje stoje. Što vam to treba reći? Međutim, to nije sve. Naime, u 24. poglavlju Evanđelja po Mateju, kada Isus svojim učenicima na Maslinskoj gori govori o znacima njegovog drugog dolaska, o stvarima koje će prethoditi njegovom drugom dolasku, znači govorimo o vremenu praktički u kojemu mi sada živimo. I onda govori, bit će tu ratovi, bit će glasine o ratovima, bit će glad, bit će potresi, bit će nevolje, ljubav će zahladnjeti, bit će lažni Kristi, će doći lažni proroci. Primjerice, 3 puta u 24. poglavlju on spominje da će doći lažni Kristi i lažni proroci. A onda, na samome kraju, u svemu tome, Isus Krist kaže, 20. stih u 24. poglavlju Evanđelja po Mateju. Molite da vaš bijeg ne bude zimi ili u subotu. Isus Krist govori da će u to vrijeme, pred sam njegov dolazak, biti najstrašnija progonstva kakva nikada prije nisu viđena. Vrijeme patnje, vrijeme muke Jakovljeve, kako je opisano na drugom mjestu u Bibliji. 12. poglavlje primjerice knjige proroka Danijela govori da će na samome kraju nastupiti strašno vrijeme. I upravo tom vremenu Isus Krist ovdje također govori. I što on kaže? Molite se da vaš bijeg u tim danima ne bude zimi. Jasno, zašto ne zimi? Nije baš lagano bježati po hladnom vremenu i nemati se gdje sakriti. I u subotu. Zašto ne u subotu? Pa zato što će subota i dalje vrijediti i pred sam kraj vremena.
pred sam njegov drugi dolazak. I opet, mogu bih o ovome puno govoriti. Neki će reći, pa apostoli nisu govorili o suboti kao važnoj zapovjedi na saboru u Jeruzalemu, a čitamo o tome u dijelima apostolskim u 15. poglavlju. Nisu govorili o suboti. To je istina. Kao što nisu govorili niti o tome trebaju li se kipovi sada staviti u njihove sinagoge. Nisu govorili niti o tome trebaju li sada kršćani koji su slobodni u Isusu Kristu ići okolo i ubijati i krasti i slično. Nijedno 10 Božjih zapovjedi nije se govorilo, jer to je bio apsolut. Božji zakon se ne mijenja. Mi moramo vidjeti što raditi sa našim običajima, stvarima koje su došle u doba Mojsije zapravo prije, znači žrtvenom sustavu. Kako se prema tome postaviti? Međutim, Božji zakon, 10 zapovjedi od 1. do 10. Naravno da se o tome nije govorilo. Naravno o tim stvarima nemamo ništa u Novome Zavjetu. Zašto? Pa zato što nitko to nije mijenjao. Nikome to nije padalo na pamet da mijenja. Čak, i to je ono najzanimljivije, da će brojni katolički teolozi, primjerice Gaspar del Fosso, nadbiskup Ređe iz Kalabrije, tijekom poznatog sabora u Trentu, ili Tridentu, Tridentski sabor, koji je bio sabor protureformacije od 1545. do 1563. godine, kao odgovor na reformaciju Lutera, ovo je bio sabor protureformacije. I kada je bilo govoreno, također spomenuto, znači, autoritet crkve, autoritet Svetog pisma i slično, i onda je nadbiskup Ređe iz Kalabrije Gaspar del Fosso, jedan od zastupnika na tom saboru, rekao, čujte, subota nije promijenjena niti vlašću Krista, niti vlašću i uredbom apostola, nego autoritetom crkve. Želio je pokazati, to je vrlo ponosno, rekao i svi su na to aplaudirali i složili se sa time. Želio je pokazati koliko je autoritet crkve čak iznad Svetog pisma, znači Božje riječi. E sad, mi vidimo što Bog kaže. Kao što sam rekao, mogu bih ove stvari spominjati u nedogled. Toliko je puno teksta u Starome Zavjetu. Mogu bih spominjati još neke tekstove u Novome Zavjetu, gdje apostol Pavao kaže primjerice u 1. Korinčanima 7. poglavlju 19. stihu: obrezanje je ništa i neobrezanje ništa, nego držanje zapovjedi Božjih. U knjizi Otkrivenja primjerice na kraju vrlo se jasno govori u knjizi u 12. poglavlju 17. retku i 14. poglavlju 12. retku kakve su karakteristike onih koji će biti spašeni na samom kraju vremena. Oni drže zapovjedi Božje i imaju vjeru u Isusa Krista. A subota, jedina zapovjed koja govori o stvaranju, o Bogu kao stvoritelju, je dio 10 zapovjedi. On je središnji dio 10 zapovjedi. I sad, nakon što smo spomenuli sve ovo, dolazi onaj najnevjerojatniji dio. Ako je sve to tako, kako je umjesto subote došla nedjelja? Ako su čak i katolički teolozi stoljećima govorili da ne, ako ćemo se držati Biblije, to je jasno. Pitanje je subota. Kako se onda dogodila promjena? Naravno, neki od vas će odmah, ili mnogi od vas koji će ovo slušati, oni koji drže subotu, vjerojatno će pomisliti da se tu radilo o zlim ljudima, zlim jezicima, o nekim pokvarenim osobama i namjerama. Željeli su onako napraviti zlo i upropastiti sve i Božje djelo i slično. Ako i mislite tako što, ja vam mogu odmah reći da ste potpuno u krivu. Kao što se radi i kao što se radilo u vezi svih drugih promjena,
i ova promjena je nastala polako. Neki će reći spremno, promjena subote u nedjelju dogodila se 7.3.321. godine, kada je rimski car Konstantin donio nedjeljni zakon i naredio da se u časni dan sunca, dies solis, prvi dan tjedna, Sunday, zontag, nedjelja znači, da se svi trebaju suzdržavati od bilo kakvog rada i slično. Osim, i tu je bila iznimka, oni koji rade u polju, da ne bi propali usjevi i urod koje je nebo u svojoj milosti donijelo. Reći da je razlog promjene subote na nedjelju nedjeljni zakon cara Konstantina, opet je potpuno kriv. On je donio taj zakon i kao što sam rekao, donesen je 7. ožujka 321. godine. Znači, zna se datum kada je donijet. Međutim, promjena u zapadnom kršćanstvu, u Europi govorimo, već je nastupila. Puno je kršćana već svetkovalo nedjelju. I Konstantin je na određeni način prepoznao ono što je već bilo. A kako je došlo uopće do nečeg takvog? Naime, kao što sam rekao, kada se radi o promjenama, sve su one došle polako i sve su one bile rezultat dobrih namjera. Naime, moramo otići u prošlost, moramo otići u povijest. Mi vidimo u djelima apostolskim da su Židovi iz Rima bili prognani za vrijeme rimskog imperatora Klaudija. Klaudij je vladao odmah nakon Kaligule od 41. do 54. godine. Nakon njega je došao Neron od 54. do 68. Znači, Klaudije, znači ne samo da to Luka spominje u djelima apostolskim, nego mi to znamo iz povijesnih zapisa. Godinama je sve više i više rastao taj osjećaj mržnje i netrpeljivosti prema Židovima. I bilo je kršćana koji su se na određeni način pokušali distancirati od njih. Mi govorimo također i o nečemu što će doći kasnije. I opet sve te stvari dolaze polako. Naime, imamo jednu poslanicu, takozvanu Barnabinu poslanicu, koji nije napisao apostol Barnaba, kojeg znamo kao Pavlovog suradnika, koji je s njime krenuo na prvo misionarsko putovanje, o čemu čitamo u djelima 13. 14. poglavlju također. Nego ovdje se radi o poslanici, to su takozvani pseudoepigrafi, apokrifne knjige, apokrifni spisi, koji su nastali kasnije, koji imaju ime dotičnog autora, kao što će kasnije odjedanput nastati Petrova poslanica, Petrovo evanđelje, Tomino evanđelje, Protojakovljevo evanđelje i slično, koje crkva nije htjela uopće prihvatiti zato što se u tim evanđeljima nalaze i kasnije su se našle puno gnostičkih ideja koje ne pripadaju biblijskom nauku i biblijskoj teologiji. Znači, židovski sentiment je rastao i ta Barnabina poslanica je nastala negdje u Sjevernoj Africi, u području Egipta, u području Aleksandrije. Vjerojatno koncem prvog, početkom drugog stoljeća.
Ono što se početkom 2. stoljeća također događa i što duboko mijenja cijelu situaciju u odnosu i u stavu Rimljana prema Židovima i kršćanima jest drugi židovski ustanak. Prvi židovski ustanak je rezultirao razaranjem Jeruzalema i hrama 70. godine. U doba cara Vespazijana, a hram je razorio Jeruzalem, njegov sin Tit, koji će kasnije, kratko 2 godine, sam biti rimski imperator. Drugi židovski ustanak dolazi u doba Hadrijana, rimskog imperatora Hadrijana, koji je bio imperator od 117. do 138. godine. Tamo negdje između 132. i 134. godine. Jedan židovski vođa, vojskovođa, Bar Kohba, sin zvijezde, tako se je nazvao, poveo je Židove u ustanak protiv omraženih Rimljana. I Hadrijanu i Rimljanima je trebalo par godina da uguše taj ustanak. Kada su ga ugušili su ga na najgori mogući način. Uništili su Jeruzalem, dio su ostavili sačuvani, ustanike su pobili, gradu Jeruzalemu su promijenili ime. Hadrijan mu je dao ime Elija Kapitolina. Znači nije više bio službeno Jeruzalem, nego Elija Kapitolina. Židovima bilo zabranjeno služiti kod nekadašnjeg hrama. Još jedna stvar koju je tada Hadrijan zabranio bilo je svetkovanje subote. Jer subota je bila jedan od velikih vanjskih obilježja i karakteristika na temelju čega su se Židovi razlikovali od ostalih rimskih neznabožaca. I kako je sada sve to utjecalo na kršćane? Kako su te mjere djelovale i kako su se odrazile na kršćane koji se nisu bunili, koji su bili poslušni, koji su vjerovali u Boga, koji su željeli biti poslušni vlastima gdje su se nalazili, ali koji su i dalje svetkovali subotu. Kao što vidite, kršćani koji svetkuju subotu, budući da je subota zabranjena, bogoslužje subotom zabranjeno, oni se sada, ni krivi ni dužni, nalaze u problemima, nalaze se proganjani. A ono što sam zaboravio pitati, i možemo tome, probajte si zamisliti, da živite u 2. stoljeću u Rimu, u Rimskom carstvu, i da vas netko treba pitati da napravite razliku, kao znači jedan prosječan rimski građanin, prosječan Rimljanin, da proba napraviti razliku između prosječnog Židova i prosječnog kršćanina. Što mislite? Kako prosječan Rimljanin može napraviti razliku između prosječnog Židova i prosječnog kršćanina? Odgovor na to pitanje je ne može. Jer i jedni i drugi slave jednoga Boga, klanjaju se jednome Bogu. I jedni i drugi drže svih 10 Božjih zapovjedi. Jedni i drugi jedu čistu hranu. I jedni i drugi ne sudjeluju, ni jedni ni drugi ne sudjeluju rimskim orgijama i slično, nego žive moralno i čisto. I jedni i drugi svetkuju subotu. Kao što vidite, za jednog prosječnog Rimljanina razlika, vanjska razlika između Židova i kršćana ne postoji. Nekakve njihove teološke razmirice oko toga tko je Isus Krist, ko je taj tesar iz Nazareta i slično, to za njih to, kako to objasniti? Ne razumijemo, nas nije briga. Ovi svetkuju subotu, u zatvor s njima treba ih se ubiti, ovi svetkuju subotu, u zatvor s njima njih se treba ubiti. I tada se pojavljuje prva osoba imenom i prezimenom. Nakon toga bio je to otac, takozvani otac apologeta, Justin mučenik, Justin filozof ili Justin mučenik zato što je umro mučeničkom smrću,
koji je pisao svoje apologije. Drugim rečem, poslanice apologija obrana vjere. Prvu apologiju poslao je rimskom imperatoru Antoninu Piju, drugu apologiju poslao je rimskom imperatoru Marku Aureliju. Napisao je također i još jednu knjigu, Dijalog sa Trifonom, Židovom Trifonom. I uglavnom u tome, u tim knjigama, on se obraća i Antoninu Piju i Marku Aureliju. Sa logikom, pa nemojte vi nas. Mi ne trebamo biti proganjani. I mi, pazite sada, i mi se klanjamo i slavimo isti dan kad i vi. I mi se nalazimo u časni dan sunca, u prvi dan tjedna, kada je Bog izveo svjetlost iz tame i slično. Mi vidimo da je prva osoba za koju znamo pouzdano u povijesti, znači sredinom 2. stoljeća, koja otvoreno kaže, pa mi ovdje u Rimu ipak ima nas koji drže prvi dan, časni dan sunca. Da li vidite kako je došlo lagano kako dolazi do promjena? Zašto? Da se zaštite nevini kršćani. Justin mučenik je bio čovjek koji je bio pošten i dobar i koji je mučenički završio svoj život. Dao je svoj život zbog svoje vjere u Isusa Krista. Ali promjene se počinju događati. I ta logika, ta filozofija i ta teologija ide dalje. Dalji crkveni oci, Origen, Tertulijan, Irenej, redom prihvaćaju. Svi oni pomalo počinju dodavati neke stvari, ali čak jedan od njih, primjerice, Irenej, koji će, ukoliko gledamo povijest i teologiju koji je najbliži ostao biblijskom idealu, Irenej će reći, primjerice, da je prvi dan tjedna ono što kršćani trebaju držati. I naravno kada sve to tako ide, 7.3.321. godine, kada rimski imperator Konstantin izdaje, znači proglašava nedjeljni zakon, velika većina kršćana ga i dalje je držala već nedjelju. Jer da je on dao nešto posve novo, to bi izbili nemiri. To bi izbila strašna progonstva kao u doba Dioklecijana. Da li vidite kako lagano, neosjetno dolazi promjena? I kao što sam rekao prije, put do pakle popločan dobrim namjerama. Ne daj Bože, i nemojte me sada krivo shvatiti, da ja kažem da će Justin mučenik ili Irene ili netko drugi biti za vječnost izgubljen zbog svoje teologije. Ne pada mi uopće na pamet. Vjerujem da pače. Način na koji Justin mučenik izgubio život, zbog svoje iskrene vjere, vjerujem da će biti spašen. Kao što će biti mnogi spašeni koji su iskreno vjerovali u onu svjetlost koju su imali. Justin mučenik je bio iskren čovjek. Iskreni kršćan. Koji stvarno želio služiti Bogu. Međutim, i tu je sad ono međutim, možemo li ista načela mi primijeniti na sebe? Pa eto, ja se držim onoga što znam i ne zanima me ono drugo. Odgovor je ne možemo. Ovo je previše važno. I nitko od vas koji ovo sada sluša, kada ćete provjeriti u svojim Biblijama sve ovo što sam rekao, kada ćete uzmite povijesne zapise i provjerite sve ovo što sam vam rekao, je li to doista tako? Znači, izazivam vas da upravo to napravite. Nitko više od vas neće moći reći, a ja ne znam, nisam znao, ne zanima me. Onaj ko kaže ne zanima me, kriv je jer nije htio znati.
Onaj tko kaže, ne želim ništa znati jer ću biti više kriv, tek će biti krivi zbog toga. Jer su svjesno odbacili mogućnost da dobiju znanje. Da li vidite o čemu se ovdje radi? Mi smo ili Bogu poslušni ili smo Bogu neposlušni. Držanje pravog dana odmora je sudbonosno pitanje. I vas stvarno pozivam, molim, preklinjem, da ozbiljno shvatimo i prihvatimo ovu temu. Molim vas i preklinjem vas, i sebe također, da prihvatimo ovu vječnu istinu. Da duboko preispitamo sami sebe, da prihvatimo ovu vječnu istinu i da je slijedimo u svom životu. Pomolimo se. Dragi Oče i Bože, hvala ti na ovoj temi. Temi koja nije lagana, ali temi koja je itekako bitna. Pomozi nam, Bože dragi, da te slijedimo, pomozi nam da tvoju istinu prihvatimo i slijedimo svakoga dana. U ime Kristovo ti zahvaljujemo na svemu. Amen. Neka Božji mir i blagoslovi budu sa svima vama. Doviđenja.